Kao voditeljica društva multiple skleroze Dubrovačko-neretvanske županije, kada govorimo o barijerama, kako se emisija sama zove, mogla bih sažeti u principu ono što naše članove najviše i muči. Znači, prva barijera je osnovna, po meni najteža, to je barijera kako se suočiti sa samom dijagnozom multipla skleroza. Encefalomitis disseminata ili ta šifra G35. Vidjet ćemo da članovi govore ili suočavaju se ili ne suočavaju se, prihvaćaju, ne prihvaćaju. To je prijateljica ili neprijateljica, suputnica ili nesuputnica. Svako ima neki svoj način ili kako je Željka Puharić predivno u svom tekstu rekla, teta koju niko ne voli, ali svatko je od nas mora posjećivati i ona je uvijek tu negdje. Znači, za mene osnovna i prva barijera s kojima se članovi društva multiple skleroze susreću je kako prihvatiti dijagnozu multiple skleroze. Nakon toga, znači, ja ovdje govorim kao voditeljica skupljajući iskustva tih članova, svih tih, kako si rekao, desetljeće i po, bila bi Republika Hrvatska, odnosno zakoni Republike Hrvatske. Iz razloga, sad ću na brzinu pokušati navesti natuknice gdje su problemi. Prvi osnovni problem je, znači, vi kad dobijete dijagnozu multiple skleroze, obavezno je medicinsko vještačenje. Sada se tu događaju ogromni problemi kod tog medicinskog vještačenja, em što je dugotrajno, članovi se izlažu u ogromnoj birokraciji, dogodile su se ogromne promjene u nekih 5 posljednjih godina, gdje prije kada bi osoba dobila dijagnozu multiple skleroze, automatski je dobijala 100% invaliditeta. Danas se članovi vraćaju sa nekakvih 30, 40, maksimalno 50%. Zašto je to važno? Zato što ukoliko ne dosegnu, nažalost, 80% za državu ne postoji, odnosno nisu osobe sa invaliditetom i ne mogu ostvarivati konačno prava koje ih sljeduju. Žalosno je da prije je doktori koji su to procjenjivali i ocjenjivali uzimali su jedne kategorije koje su jako bitne kod oboljelih, a koje su nemjerljive. Znači, osim nalaza specijalista, multiplu sklerozu prati ogromna količina umora koja je nemjerljiva, ogromna količina depresije koja je nemjerljiva i isto tako ogromna količina neizvjesnosti, jer većina članova je stalno u tom jednom konstantnom strahu kako će se sutra probuditi. Osim, znači, tih vještačenja koji su jako bitni za život oboljelih, odnosno osoba sa invaliditetom, druga kategorija je bila, koja se također dogodila negdje prije 5 godina, a to se sve dogodilo sa tom cijelom pojavom recesije, sa silnim kvotama, gdje, znači, naši nepokretni članovi koji su imali patronažu 5 dana u tjednu, spali su na 3 dana u tjednu. Ne traže oni iz objesti da im neko promasira noge, znači, to su nepokretni članovi, njima je potrebno kupanje, njima je potrebno milion nekih stvari koje zdravi ljudi ne razumiju. Također dogodili su se sa ovi koji su imali 3 puta tjedno, spali im je na 1 put. Dogodio se ogroman problem sa rehabilitacijom. Prije su oboljeli od multiple skleroze dobijali 21 dan u svojim rehabilitacijskim centrima. Prve jedinice, to su Biokovka do Dubrovnika i Kalus u Vela Luci. Počelo je to padati na 14 dana, da bi evo sad saznala, tek uz neka ogromna pogoršanja članova mogu dobiti rehabilitaciju. Kada govorimo o rehabilitaciji, onda bih voljela tu istaknuti jedan psihološki faktor. Znači, možda članovi društva neće tamo napraviti niti jednu jedinu vježbu, ali je jako bitno odmaknuti se barem jednom godišnje izvan svoje okoline, maknuti se malo od svoje obitelji, i obitelji članova je puno lakše ukoliko oni odu tih 15 dana ili 21 negdje u neku drugu okolinu i vrate se sa nekim sasvim drugim doživljajima cijele priče. Ovdje želim istaknuti jednu jako bitnu stvar. Mi djelujemo kao udruga na lokalnoj razini, što znači da, sada sam ja ovdje spomenula neke institucije, nisu krive institucije, nisu krivi činovnici koji tamo udaraju neke pečate, nisu krivi socijalni radnici i pravnici, niti doktori na kraju krajeva koji prate silne te kvote,
jer i oni su pod tim novim uputstvima, novim tim zakonima koji ne odgovaraju na kraju krajeva ni jednim ni drugima, nažalost prelamaju se na kraju na posljednog korisnika, to je osoba s invaliditetom. Često sam protivnik agresivnog djelovanja na toj na institucije koje na kraju krajeva, kako smo mi mali grad, mi jako dobro surađujemo sa svima njima, imamo kvalitetne dijaloge, jer i oni su nemoćni. Znači, potrebno je promijeniti zakon Republike Hrvatske, djelovati na taj način kako bismo poboljšali stvari i s jedne i s druge strane. Htjela bih naglasiti, jako malo se može postići na lokalnoj razini, nije potrebno usmjeravati bijes na sve te možda nekad i tako dobre tete koje izlaze u susret sa silnim tim papirima i sve te institucije koje su zagušile ogromne količine papira i birokracije. Problem se treba rješavati na način koji evo mi pokušavamo malim korakom preko našega Saveza društva multiple skleroze Hrvatske zajedno sa Savezom osoba invalida Hrvatske pokušavajući djelovati na Sabor i promjene zakona. I posljednja barijera, jer mislim da će asocijativno kad se kaže barijere upravo ići na one banalne, to su arhitektonske, a vidimo s koliko se u biti barijera puno većih i jačih susreću članovi nego što su te same arhitektonske barijere, što mi je eto da bude malo ironično, smiješno da u 21. stoljeću uopće pričamo o tome da glavne institucije počevši od našega grada nisu prilagođene osobama s invaliditetom. Kad kažem prilagođeno, ovdje mislim na prilaz i isto tako mislim na prilagođen WC za osobe s invaliditetom. Znači, ne samo da ima prilaz, pa onda ta osoba s invaliditetom, spominjući onu birokraciju i papir od malo prije, jer treba provesti 5 sati bilo gdje, nema gdje poći na WC. Na lokalnoj razini smatram da se tu može djelovati i mislim da se stvari pomiču na bolje nego kada sam tek počela raditi, iako je to dugotrajan i mukotrpan put. Ulicama moga grada trubaduri pjevaju, mandoline i gitare prozorom sviraju. Ko u ono davno vrijeme, ljubav vječna još je mi, ali sad smo s dužom kosom i plešemo samo bi. Kako ste se osjećali kao osoba koja je zdrava, je li, sad u invalidskim kolicima, s obzirom da ste imali zadatak da izvadite osobnu kartu, najosnovniji dokument koji je potreban svakom čovjeku? Pa evo, vamo reći, sve do ovdje nije bilo nikakvih problema, ali već kad sam došao ispred same policijske uprave, nažalost dalje ne mogu od ovih skalina i ko osoba u invalidskih kolicima mogu reći da stvarno nije lijepo i nije u redu što se reče da ovako, ali ja se nadam se popraviti da će i oni uspjeti doći tamo gdje i mi zdravi možemo. Ono što mene najviše osobno ljuti, to je neimanje te poniznosti koja bi trebala biti prisutna u svakom od nas čovjeka. Možda sam ja tu, eto, profesionalna deformacija jer stalno radim sa osobama s invaliditetom, pa mi je to uvijek negdje tu. Ali trebamo biti svjesni da nitko od nas nije cijepljen protiv multiple skleroze ili bilo koje druge dijagnoze. Na kraju krajeva ne moramo ni dobiti dijagnozu. Jako brzo bit ćemo stari i nemoćni. I samo promislite kada idete sada, svi vi koji gledate ovu emisiju, negdje od točke A do točke B, i koliko je teško osobi koja koristi invalidska kolica uopće se kretati u našem gradu. I još jedna napomena što se tiče parking mjesta za osobe s invaliditetom. To je jedno pitanje koje
izaziva uvijek, svi se borimo, kao nemojte parkirati na mjestima za osobe s invaliditetom. To je nekultura, to je i ne, opet ta neponiznost. Kada sam razgovarala sa vama dvojicom, vi ste rekli kako bi bilo dobro riješiti odmah automatskim oduzimanjem vozačke dozvole. Znači, opet je stvar zakona, jer ako ne promijenimo zakon, ako naš narod ne kaznimo jako i debelo po špagu, nećemo ništa promijeniti. Ali voljela bih samo evo jedan osjećajni trenutak kako da ljudi shvate i da pokušaju ne parkirati, evo kažem pokušaju jer moram tako reći, onih vaših 5 minuta samo da kupim kruh ili samo da trknem do ljekarne. Osobi s invaliditetom, makar ona ne imala automobil, to jako puno znači jer je to nekako njihovo osnovno pravo. Taj žuti okvir je njihov jako bitan psihološki faktor. I oni tada osjećaju kao da ste ugazili na to njihovo pravo i strašno se razočaraju, pa morate li baš eto i to oduzeti i parkirati na naše mjesto. Kako si se osjećao, Mario, u invalidskim kolicima? Osjećao sam se jako u invalidskim kolicima, zato je prvo taj pogled, to što te svi gledaju dok si u kolicima, pa ti pogledi kao aj jadan, a kako će on. Već to je samo po sebi dovoljno da se osjećam jedno, a onda sam taj osjećaj nemoći da ne možeš tamo gdje bi htio, je ono teško objašnjeno, pa ako nekog detaljnije zanima, nek proba. Često postavljaju pitanje kako se može djelovati na lokalnoj razini, a može se vrlo lako djelovati. Može se djelovati na način da se recimo prilikom afita prostora nekakvoga u koncesiju samu iznajmljivanja prostora, u koncesiju iznajmljivanja plaža postave samo uvjeti prilagođenosti za osobe s invaliditetom. Zanimljivo je da osoba s invaliditetom, jer to slušam evo, već 14 godina, članovi koji su u invalidskim kolicima, ma samo da odu najbanalnije u slastičarnicu kupiti sladoled. Ne mogu do nje. Znači, ta osoba mora izaći i kupiti im sladoled. Ako žele glasati, ne mogu poći glasati. Povjerenstvo će doći u njih doma. Ako žele u banku, službenik, uvijek postoji taj neki službenik koji će izaći. Hvala svima vama koji imate te ljude. Ali osobe s invaliditetom ne žele imati taj neki poseban proces prolaska, čisto nenosno ljudsko pravo, tipa glasanje. Oni žele doći u prostoriju zaokružiti na glasačkom listiću, oni žele kupiti taj sladoled ili oni žele dati neki ili žele podignuti najosnovnije novac u banci bez da neko posebno izlazi i onda što je najgore, onda svi naravno to gledaju dok taj službenik izlazi, nego žele ući normalno kao i svi mi, jer i oni jesu kao i svi mi, i napraviti svoje osnovne ljudske stvari. Postoji jedna zanimljiva rečenica, kada sam već prozivala zakone Republike Hrvatske, kako se država odnosi pojedincu, takvo je stanje države. Ili kako je, samo pogledajte socijalnu politiku države i značete stanje države. I u kakvom je stanju naša država, što se tebi čini? Pa mislim da sam sve rekla nabrajajući sve ovo, ali uvijek kažem imajte tu negdje da nismo pošteđeni od ničega. Već govorimo o barijerama, pa evo počet ću govoriti o tome kako se društvo multiple skleroze susreće sa barijerama, znači kao udruga kako se susreće, ne kao članovi. Samim time što ste udruga, samim time što dolazite iz civilnog sektora, vi ste barijera. Vi ste za svakoga barijera, vi ste za svakoga, evo ona udruga već nešto traži. Pitaju para, da. Sad ću i objasniti kako ne pitamo u principu para, nego radimo sasvim nešto drugo. Znači, da pojasnim ljudima, toplo se nadajući da ovo ljudi gledaju, kada ste civilni sektor, vi ste nevladina organizacija. Znači, jako puno ljudi to ne zna. Postoji vladin sektor i postoji nevladin sektor.
udruge spadaju uvijek u nevladin sektor. Zašto? Kada bi postojao samo vladin sektor, ne bi postojale te kritične mase koje se okupljaju u udruge, postaju samim tim nevladin sektor. Zbog toga su udruge uvijek čangrizave, agresivne, traže nešto, bore se, mijenjaju. Upravo zbog toga jer to moraju, to im je zadatak. Oni su protuteža vladinom sektoru. Nemojte nam zamjeriti kada nekad često to radimo, nego postavite sami sebi pitanje da se vama dogodio neki problem i da ste vi član neke udruge, da li biste željeli da vaša udruga tako nastupa i bori se za vaša prava. Zanimljiva je još jedna situacija što se događa u udrugama, ovdje ću govoriti na području grada. Što, nažalost, koliko god vi radite, koliko god vi idete naprijed, vi ste margina i vi ste uvijek underground. Šteta, jer promatrajući što se događa u Europi, ne moramo ići na cijeli svijet, samo u Europi gdje ogromne korporacije potežu udruge za rukav i uvijek pitaju što vam treba i kako možemo pomoći, kod nas je situacija malo drugačija. Htjela bih reći da promijenila se situacija i promijenilo se vrijeme. U udrugama, udruge su sada moćne, makar građani to nikada neće primijetiti. Ogroman broj ljudi, to su ogromni kapaciteti koji su članovi svih udruga, pa mogu govoriti čak sa područja udruga osoba s invaliditetom. Mi tu već govorimo o nekakvih 1000 članova puta 4, to je 4, govoreći zajedno sa obitelji, to je već 4000 obitelji. To je jedna masa, jedan ogroman broj. Tu mi je zanimljivo da udruge su sada postale takva mašinerija, gledajući društvo multiple skleroze Dubrovačko-neretvanske županije koja već broji 13 zaposlenih osoba, 70 članova, 15 volontera. To nisu male brojke, ljudi moji. U udrugama sada rade mladi ljudi, to su visoko obrazovani ljudi, ali u Dubrovniku i dalje na marginama i uvijek je nekakav taj underground iz kojega se uvijek moramo isčeprkati. I marginama čega? Društva. Apsolutno, na marginama društva i uvijek kao to pitanje što vi tražite i uvijek nešto te udruge izvode, međutim probajte ih pogledati na nekakav drugačiji način. Jako puno posla udruge prebacuju preko sebe, jako puno kvalitetnih projekata imaju i samo malo, evo, cijenite ih, ne morate, evo, ni društvo multiple skleroze, cijenite ove druge udruge koje rade i zaista jako puno i kvalitetno rade. Druga barijera koja se postavlja kao ogroman problem društvu multiple skleroze, i sad ću konstantno govoriti samo s aspekta društva multiple skleroze Dubrovačko-neretvanske županije, je nedostatak kadra, definitivno. Razmišljala sam dugo o tome i smatram da kada bi željela da društvo multiple skleroze vrhunski, najvrhunski radi na svijetu, potrebne su 3 osobe. Evo zašto. Prva osoba bi trebala se samo isključivo baviti natječajima. I da pojasnimo konačno to pitanje, kada svi kažu, a kako se vi financirate? To vam je uvijek prvo pitanje kada kažete da radite u udrugama. Natječajima se financiramo. Znači, ogromna količina truda je potrebna da bi se pratili kada izlaze ti natječaji. A samim tim, kad dobijete novac, koji je namjenski novac, a to znači da ste dobili novac za ono što ste isplanirali, je potrebna još veća količina snage da mi kažemo opravdamo taj novac. Sad je pitanje koliko sponzor, odnosno donator traži, da li je to svako 3 mjeseca, polugodišnje, godišnje, i znalo se dogoditi da se šalje nekad kilo i po papira, materijala za izvještaj godišnji za ono što ste napravili. Znači, po meni ta osoba bi samo to trebala pratiti i mislim da bismo se onda mogli prijaviti na još više natječaja, biti još bolji, još više ljudi zaposliti, ovako nemam snage. Evo. Što se tiče druge... Znači, možda je biti čudno da udruga, odnosno društvo multiple skleroze, zapošljava toliki broj ljudi. Možda će samo kratko pojasniti ko su ti zaposleni ljudi, udruze, što oni rade. Zaposlenici društva multiple skleroze su zaposlenici jednog predivnog projekta
kojega finansira Ministarstvo socijalne politike. To su ljudi koji žene, manje obrazovane ili u godinama kada je već teško naći posao preko 50, koje skrbe o nepokretnim osobama. Osim 12 zaposlenih, odnosno 11 njih, osobnih asistentica, zaposlena sam ja i osoba koja je zaposlena na transporteru, gusjeničaru koji pomaže unutar stare gradske jezgre osobama bolju pokretljivost uz eskaline. Što se tiče druge osobe koja bi radila da bi društvo što kvalitetnije radilo, to je osoba koja bi trebala ići samo na ljudstvo. Kad kažem na ljudstvo, odnosno na osobe, to je na članove društva, na volontere, na zaposlenike i na obitelj članova. Što to znači? To znači da se sa članovima konstantno radi, jer najveći i ono što najviše iziskuje snage udruzi, motivacija članova. Možete vi raditi silne projekte, ali ako nemate članova, za koga ćete ih raditi? Mario, ako tebe boli zub ili te boli glava i sad ja tebe želim izvesti u kino, naravno da ćeš me odbiti. Ako si u konstantnom, kroničnom tom stanju, a to je multipla skleroza, teško je motivirati članove. I tu veliki dio snage ide. Znači, izvući ih iz njihovih domova. Ta osoba bi također trebala paziti na volontere, čuvati ih kao kapljicu vode na dlanu, napraviti određene proslave sa tim volonterima, počastiti ih, paziti na rođendane, paziti na zaposlenike, to su promjene godišnjih odmora, bolovanja, promjene zaposlenika. I da skratim, da ne idem sad u dugo, pretpostavljam da sam tu jasna kolika je ta količina obraćanja cijelom tom ljudstvu, odnosno svim tim kategorijama koje čine društvo. I treća osoba, to je nova kategorija koja jako energije iziskuje, koja nije postojala prije 10 godina, ajmo je nazvati kao jedan PR udruge, a opet nas na to tjeraju natječaji. Znači, ne žele udruge imati niti Facebook stranice, niti Twitter stranice, nego da biste se prijavili na natječaj, aplicirali, vi morate osim e-maila koji je normalan imati web stranicu, Facebook stranicu, Twitter stranicu. Ako to nemate, manje vam je broj bodova prilikom aplikacije. Sve to neko treba održavati, kontrolirati, postati, sve što je potrebno, jeli, da bi se održavale te stranice. Ta osoba bi se bavila priopćenjima za javnost kada nešto udruga radi. Zašto? Opet, udruge ne bi željele zaista biti toliko u medijima, ali svi ti donatori koji nas financiraju, naravno, razumljivo i to, da žele da ih se istakne koje projekte su oni isfinancirali. Samim time morate stalno biti živi. To je jako stresno za voditelje udruga, to prisustvo u medijima. Kažem, ne tražimo mi, nego prilikom aplikacije morate priložiti. Koliko puta ste bili u medijima, u kojim medijima ste bili, press clipping, isječke iz novina itd. Da pojasnimo, ti u biti govoriš o nekim ljudima koji su imaginarni, koji misliš da ti treba. Ja bih željela da oni postoje, pa da smo još kvalitetniji, jer smatram da nekad nedovoljno kvalitetno, jer nemam, ne mogu se klonirati sve to. Ne mogu se to stići realno, budimo realni. I ta osoba bi isto tako po meni trebala ići na sve sastanke koje organiziraju institucije vezane za problematiku osoba s invaliditetom kada radi to grad Dubrovnik, županija Dubrovačko-neretvanska, Centar za socijalni skup, Zavod za zapošljavanje. Tako da bi evo ovim nekim mojim monologom voljela da shvatite kolika količina posla je unutar jedne udruge. I ono što se često događa je da to uvijek spadne na jednu osobu i najveća barijera se onda događa straha te osobe od izgaranja. Izgaranja se vrlo često događaju, razumljivo, na obim i količinu posla. Umori li tebe to rušenje barijera, uporno rušenje barijera u glavama drugih ljudi? Naravno da me umore, ali tu bih istaknula da sam se ja susrela sa jednom teškom barijerom kada sam počela raditi u društvu multiple skleroze, i to pamtim kao jedan jako bitan moment i prijeloman moment u mom životu, pa evo ukratko ću ga ispričati. Ja sam počela volontirati negdje u 4. mjesecu, a u 9., znači 5 mjeseci nakon toga, Savez društva multiple skleroze organizirao je simpoziju u Varaždinskim Toplicama.
I sjećam se tog momenta ulaska u Varaždinske Toplice. Ja sam ušla na tu recepciju i tamo je bilo 300 oboljelih od multiple skleroze. Ne znam da li možete zamisliti taj moment, ja sam tad imala 24 godine, kada se susrećete sa 100 ljudi u invalidskim kolicima, 100 ljudi sa štakama, štapovima i vi ste usučeni u jednom momentu u tu energiju. Mislim da sam zaista tada imala kvalitetan panični napad. Sjećam se da sam pošla s Antonijom Kiriđijom, koja je bila moja cimerica, u sobu i automatski sam nazvala mamu. Ona je rekla, ako ne možeš raditi taj posao, automatski se vrati doma. Nisam samo ja imala taj problem, imali su i članovi, znači, koji su imali tu istu dijagnozu, jer tolika količina bolesti vada na jednom mjestu je bila nešto neprirodno, niti za naše oko, niti za našu energiju, niti za naša tijela. Sjećam se ko sada sam se spustila, bila je večera i u tom trenutku odlučujem, članovi drugih županija naravno pitaju te, a iz Dubrovnika si, a kako dole, lagano kreće ta komunikacija i svačom nestaju, zaista nestaju, sad će ovo izgledati dramatično i poetično, ali ortopedska pomagala, sva moguća u tom momentu nestaju za mene, vidim samo oči osobe s kojom razgovaram. I sjećam se da sam tu večer plesala s jednim gospodom iz Zagreba koji je bio u invalidskim kolicima i sjećam se da je bila baš pjesma Pleži sa mnom, tako sam i gotovo. To mi je ostalo kao jedna moja borba, jedan prelazak. Zašto ljudi kad vide osobu s invaliditetom najprije vide kolica, štap, štaku, očale, pa onda vide tu osobu? Pa mislim da je to u odgoju. Najprije u odgoju i da je to u tome što ne slušaju udruge. Da slušaju udruge, udruge jako često govore u bontonima kako se ponašati sa osobama s invaliditetom, na koji način pristupiti, a možda podsvjesno i neki strah, ali to griješe. To griješe i to ono kako se sad ponijeti. Da li je ovo osoba s invaliditetom, da li je ovo osoba sa posebnim potrebama, da li je ovo, to je osoba s imenom i prezimenom na kraju priče. Svi se ubiju u toj cijeloj priči dramatičnosti, kako se osobi obratiti, a ono, ta osoba je samo osoba ko ti i ja sad i imaju svoje imena i prezimena. Čak i bolje su osobe od nas dvoje. Koja je još barijera kritična bila i s kojom se često i susreću u obitelji članova udruge? To je jako zanimljivo. Oboljeli od multiple skleroze 99% svoga vremena ne žele biti osobe s invaliditetom. Bore se, žele biti samostalni i tako odašilju svoju priču i tako trebaju živjeti. Ali postoji onaj 1%, možda jedan dan u godini, kada treba prepoznati, i to je jako teško, kada treba prepoznati vapaj, kada padnu i kada su loše i kada kažu je danas sam ono, baš osoba s invaliditetom, pomozite mi. Nemam poantu za kraj. Nisam tako velika osoba da imam poantu za kraj, ali imam ogromnu zahvalnost. Imam zahvalnost Dubrovačkoj televiziji na prostoru koja nam je pružila, jer ovo je velika stvar za nas. Imam zahvalnost kamermanima, predivni kamermani koji su nas pratili cijelo ovo vrijeme. Imam zahvalnost svim onim građanima, odnosno gledateljima Dubrovačke televizije koji će ovo gledati i slušati i nadam se shvatiti. A oni koji mogu, evo, molila bih na ono što mogu da utječu. A na kraju i uvijek i zauvijek imam ogromnu zahvalnost članovima. Hvala im na povjerenju. Hvala im na tome što su otvorili vrata njihovih domova. Ušli smo s kamerama. Hvala im na tome što su bili zaista iskreni. Ogolili se. I hvala im na tome što su shvatili da je trenutak da sami moraju govoriti o tome, da ne mogu ja, da nije isto iz mojih usta, nego je puno jače iz njihovih usta ako želimo promijeniti stvari. Velika im hvala što postoje. Ponekad se pitam ko kome više pomaže, da li članovi meni ili ja njima. I evo, ako pomaknemo sve probleme koji su oni govorili, ma samo za pola zareza,
jako puno smo učinili.